Zadnjih desetak godina teško je pronaći godinu kada poljoprivrednike nije pogodila neka elementarna nepogoda ili više njih, ostavljajući štete koje se mjere u milijardama. Štete u poljoprivredi koje uzrokuju elementarne nepogode se mjere u milijardama kuna, pri čemu je država mogla platiti samo mali dio za odštetu, tako da je preko 90% štete padalo na leđa poljoprivrednika. Zato je osiguranje poljoprivrednog gospodarstva od nepovoljnih vremenskih utjecaja postalo imperativ. Svjesni da mnogi poljoprivrednici ne mogu sami platiti premiju osiguranja, Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju provodi natječaj za provedbu mjere osiguranje usjeva, životinja i biljaka. Bez osiguranja nema ni stabilne proizvodnje, a zadnjih nekoliko godina za redom stalno se događaju elementarne nepogode i ne nazire im se kraj. Evo neki dan u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji što ste imali prilike i sami vidjeti. Zato šaljemo poruku poljoprivrednicima da iskoriste ovu priliku i osiguraju se. Trebaju platiti samo 30% iznosa premije osiguranja jer im država plaća 70% premije iz Europskog fonda i to izravno osiguravajućoj kući. Iz ministarstva kažu da sve što poljoprivrednici trebaju napraviti jest poslati Agenciji za plaćanja premiju osiguranja, odnosno zahtjev za isplatu potpore. Na natječaj se mogu javiti fizičke i pravne osobe koje su upisane u upisnik poljoprivrednika. Maksimalni godišnji iznos potpore po korisniku je 75.000 eura u kunskoj protuvrijednosti i odnosi se na godinu za koju su predani zahtjevi za isplatu potpore. Natječaj je otvoren do kraja ove godine. Intenzitet potpore iznosi, kako sam rekla, do 70% prihvatljive premije osiguranja, a ukupan iznos raspoloživih sredstava javne potpore na ovom natječaju iznosi 70 milijuna kuna. U ministarstvu posebno napominju da korisnik mora biti upisan u upisnik poljoprivrednika u trenutku podnošenja zahtjeva za isplatu potpore. Zahtjev se predaje preko Agroneta, a mogu ga predati i svi koji su već uplatili premiju osiguranja prije objave ovog natječaja. Policu treba predati kroz Agronet Agenciji za plaćanja, isprintati svoj zahtjev za isplatu sredstava i stvar je riješena. Agencija to obradi i uplati 70% iznosa te odobrene potpore osiguravajućoj kući u kojoj je premija i plaćena. Polica osiguranja pokriva gubitke godišnje proizvodnje poljoprivrednika od jednog ili više rizika. To mogu biti nepovoljne klimatske prilike, bolesti životinja, zaraze nekim štetnim organizmima za bilje, okolišni incidenti ili gubitak kvalitete proizvoda i slično. Polica osiguranja pokriva isključivo štete nastale uslijed gubitka poljoprivredne proizvodnje veće od 20% prosječne godišnje proizvodnje. A same police i njihova cijena varira naravno o prinosima određenog poljoprivrednog gospodarstva, rizicima koji su utvrđeni na toj lokaciji gdje se gospodarstvo nalazi i slično. Prednosti osiguranja kroz ovu mjeru vrlo su jasne, kažu u ministarstvu, a razlikuju se od drugih potpora. Kroz mjeru 17 dobiva se novac za pretrpljenu štetu koja je višestruko veća od one koje u okviru mjere 5 može dobiti. Naprimjer, 5 hektara jabuka, polica osiguranja je 23.000 kuna, sad otprilike, od toga dakle poljoprivrednik plaća 8.000 kuna. A šteta prošle godine na 5 hektara jabuka od mraza ili tuče je bila preko 300.000 kuna. Ove godine znatno su olakšani uvjeti prijave. Prvo je smanjen prag gubitka proizvodnje sa 30 na 20%, a to je ujedno bio jedan od osnovnih razloga zašto se poljoprivrednici nisu osiguravali. Povećali smo intenzitet potpore sa 65% na 70% povrata osiguranja, odnosno novca za premiju osiguranja, i poljoprivrednik dakle ne plaća cijelu premiju sam, već samo 30%. Ostatak država plaća izravno osiguravajućoj kući. Sve informacije dostupne su na stranicama ministarstva i Agencije za plaćanje u poljoprivredi, gdje se mogu uputiti i sva pitanja vezana uz ovu mjeru.